pronalazak slobodnog vremena za obveze poput plaćanja računa, mijenjanje novaca i transakcija uz obiteljski život i posao je gotovo pa nemoguće. A to su prepoznali i u FINA-i, te su uveli produljeno radno vrijeme u više od 80 poslovnica diljem Hrvatske. Trudimo se odgovoriti zahtjevima naših klijenata. Klijenti imaju pravo postaviti visoke zahtjeve, klijenti imaju pravo na visoka očekivanja. Smatramo da ovaj užurbani tempo života donosi nove izazove i trudimo se pratiti kako da sa svojim uslugama popratimo organizaciju slobodnog vremena, a i damo jednu vrlo visoku kvalitetu naših usluga našim klijentima. Radno vrijeme u nekim poslovnicama počinje u 7 sati i 30 minuta, dok u drugima završava radnim danom, ali i subotom u 20 sati. U više od 80 poslovnica diljem Hrvatske povećali smo radno vrijeme s klijentima. Veći dio se odnosi na raniji početak rada s klijentima, gdje smo startali u 7:30, ali najviše bih istaknuo poslovnice koje rade u 2 smjene, gdje počinjemo sa ranijim početkom rada, a završavamo sa kasnijim završetkom rada u 18, a čak u nekim lokacijama i do 20 sati navečer. Primjerice u Zagrebu na 2 lokacije s klijentima radimo 6 dana u tjednu do 20 sati u poslovnici Dubrava i Arena Centar, također u Rijeci u našoj novo otvorenoj poslovnici u Martinkovcu. Brojni klijenti ovo smatraju korisnim te dolaze u poslovnice u produljenom radnom vremenu, koje ide u korak s njihovim obavezama. Ima potreba i subotom doći kad se nema vremena u roku tjedna. Dolazim ovdje jer mi je pogodno mi je radno vrijeme što rade popodne. A od sada je to radno vrijeme i produženo do 20 sati? Odlično. Za mene to se meni sviđa. Pošto ujutro radim pa ne mogu platiti račune. Prije sam bila u Trojci, tu mi je bliže, ljubazni su, poznam neke od njih koje su bile prije tamo, evo. Jako sam zadovoljna, općenito sam jako zadovoljna, nema gužve. Klijenti više ne stoje u redu pred šalterom kako bi obavili brojne FINA-ine usluge, jer neke mogu obaviti upravo u produljenom radnom vremenu poslovnice. U produženom radnom vremenu klijenti mogu koristiti brojne FINA-ine usluge poput plaćanja računa mjenjačnice, razmjene novca i slanja novca putem Western Uniona. Poslovni klijenti mogu obaviti bezgotovinske transakcije, uplate gotovog novca, a tu je cijeli niz usluga za male iznajmljivače i druge poduzetnike. Većina ima nekih obaveza preko dana i ne stignu obaviti u neko normalno radno vrijeme, pa moraju se tako u kasnim satima rješavati. Upravo u navedenim poslovnicama svake subote u rujnu održava se promotivna akcija pod nazivom FINA-in Plavi sat u vremenu između 19 i 20 sati, a koja klijentima osigurava niže naknade. FINA-in Plavi sat je promotivna aktivnost koja se provodi u FINA-inim poslovnicama kako bi nagradili svoje vjerne klijente. Trenutno u rujnu imamo akciju u poslovnici Arena Zagreb i u poslovnici Dubrava, gdje u popodnevnim satima od 19 do 20 sati svake subote u mjesecu rujnu nagrađujemo naše klijente sa 20% nižim naknadama na sve gotovinske uplate koje obave u tim poslovnicama. Ono što možemo reći o FINA-inom plavom satu da on će definitivno ići dalje i da naši klijenti mogu očekivati još puno plavih FINA-inih minuta. U svakom slučaju smatram, pogotovo za ljude koji koriste malo češće i koji imaju, na primjer, svoje firme i kojima to je od velike važnosti, pa da budu informirani u bilo koje vrijeme. Pronalazak FINA-inih poslovnica, ali i primanje obavijesti o promotivnim akcijama koje se pružaju baš na toj lokaciji u tom vremenu, od sada je korisnicima još dostupnije zahvaljujući FINA-inoj mFINA mobilnoj aplikaciji. Sve informacije o našem radnom vremenu i dostupnosti naših usluga unutar tih poslovnica možete pronaći kako na našim internetskim stranicama www.fina.hr, tako i na mobilnoj aplikaciji mFINA. To je jedna novost gdje je FINA zakoračila u digitalnu zonu, te pružamo niz informacija našim klijentima kako o našim poslovnicama, o našim uslugama koje nudimo u istima, tako i dajemo vrlo korisne informacije iz naših elektroničkih servisa koji su primjerice aktualni trenutno e-račun, Infobiz i jedan cijeli niz informacija koji može biti kako na koristi građanima, tako i samim poduzetnicima. Uz ove pogodnosti, Financijska agencija je još jednom potvrdila da je vodeća hrvatska tvrtka na području pružanja financijskih i elektroničkih usluga.